Baranji se krije i jedan od većih dvoraca na prostoru kontinentalne Hrvatske, dvorac Esterhazy u Darni, koji je bio poznat po obitelji koja je bila jedna od temeljnih obitelji dinastije Habsburg u Ugarskoj. Trokrilni dvorac koji ima značajke i baroka i klasicizma gradio se u nekoliko faza tijekom druge polovice 18. i početka 19. stoljeća, a kao i mnogi drugi dvorci i on je imao park engleskog tipa. Prije tih 2,5 stoljeća i ovaj je dvorac bio oličenje moći vlastelina i vlastelinstva, a kao i kod drugih dvoraca i ovdje je podignuta dvorska kapela koja je s vremenom postala župna crkva. Osim što je Kazimir Esterhazy dograđivao i sređivao dvorac, između ostaloga je i naravno gradio ili dograđivao crkve, škole, sve u svemu uobičajene one obveze što pisane što nepisane tadašnjih velikaša.